Testament koji je Halid ostavio je da živimo bez predrasuda. Jer čovjek koji ima predrasudu je u kavezu, a čovjek koji nema predrasudu je albatros koji leti od Mašrika do Magriba. Kada bih ja morao 44 godine, znam Halida, 81. smo se u Listu upoznali u Titovoj ulici. Šta sam kao mlad od njega učio, ipak je ono razlika 11 godina. A to je da živim bez predrasuda. Naravno, učili smo to i roditelji, cijeli taj neki supstrat Bosne, živjeti bez predrasuda. Ali zaista, ako imaš predrasudu, život je pakao, ako nemaš, život je nekako ono lijep. Ljudi se dijele na razne kategorije, na ljubitelje džeza i sevdaha, na ljubitelje planinskog i morskog turizma, na ljubitelje indijskog čaja i Nescafe, ali generalna podjela je na realizirane i na nerealizirane ljude. Pitanje realiziranosti nije pitanje diplome. Čoban nepismen može biti realiziran, a ja sam upoznao doktore, dvostruke doktore nauka koji su nerealizirani. Na kraju krajeva akademici su poveli u ambis jednu sretnu zemlju u kojoj smo živjeli. Dakle, pitanje realiziranosti je pitanje tvoje duhovne vertikale. Mi danas isprašamo jednog realiziranog čovjeka, oca, supruga, djedu, sina, dajđu, tetka. Posložio je sve stvari u svom životu kako treba i danas ćemo ga na barama ispratiti, proučiti Fatihu i ode on na neki onaj drugi bolji svijet. Halid Bešlić, kada bi ja morao u znaku jednačine reći Halid Bešlić je jednako šta, a imam pravo staviti samo jednu riječ. Znači, Halid Bešlić je jednako šta, ja bih rekao Halid Bešlić je jednako Bosna. A u Bosni je sadržana sa, kako bih rekao, jedan konglomerat raznih karakternih osobina i etike i morala i licemjerstva i pohlepe. Mislim, Halid je ličio na svoju zemlju. Naravno, kad kažem licemjerstva i pohlepe, ne mislim da je on bio dio te matrice, ali zaista Bosna nije slučajno u granicama kako izgleda ljudsko srce. Ne postoji zemlja na svijetu koja ima oblik ljudskog srca. I nekako moja najveća bol za Halidom je ta sjećanja i to stigmatiziranje sjećanja na zemlju u kojoj smo nekada živjeli i u njoj se realizirala, zvala se Jugoslavija. Jučer je ovo Enis što je uradio, čestitam ti brate, kao da su ljudi nekako iz akvarijuma izronili. Kao da su jučer uzeli zraka, jer proskribovana je kategorija, bogohulno je spomenuti to vrijeme. Ne postoji embargo na uspomenu. Uspomena je naše privatno vlasništvo i mi s njom radimo šta hoćemo. I ne žali za njim regija, nego za njim žale narod iz bivše Jugoslavije. I šta je to sramota? Onaj reći, u toj sam se ja državi rodio, završio osnovnu, srednju, fakultet, dobio dijete i dobio, ne znam, realizirao se. Tako da Halid ima dva perioda, kako bi rekao, svog velikog uspjeha. Jedan je bio u Jugoslaviji, drugi je bio u zemljama koje su nastale disolucijom Jugoslavije, bio je mega zvijezda i u toj zajedničkoj državi i bio je ponovo mega, ne volim riječ zvijezda, zvijezde su na nebu, ljudi hodaju po zemlji, ali ta vrsta mentalne matrice, ta vrsta dobrote, ta vrsta ljubavi, života bez predrasuda, kako sam rekao, je sublimirana u riječ Bosna. I ja sam jučer rekao isto, smeta mi jako ta podvala, to je podvala da je Halid mirio ljude u regiji, nije istina. Ljudi koji su dolazili Halidu na koncerte nisu se niski svađali. Te ljude nije trebalo miriti. Nek se mire ovi, nećemo im danas spominjati imena. Uglavnom, Dunjaluk je izgubio, Ahiret je dobio.
El Fatiha, dragi Halide Bešlić.